Dobra večer. Nadam se da se čujemo. A ako može jedan feedback nazad, čujemo se odlično. Ok. Evo ga, danas je 12. 2019. godine. Već je, reklo bi se onako, sitno brojimo do nove godine, pa su mnogi i zauzeti tako da nisam ni očekivao neku veliku publiku večeras, ali pošto prošli tjedan nismo radili, držali webinar, odlučili smo da večeras održimo dva webinara, jedan sada u 20, a drugi u 21 za naše mađarske suradnike, tako da evo da popunimo i današnji dan i da završimo ovu godinu E, uspješnu godinu i za Skyway i za nas i nadam se iduću godinu sa završetkom e, Skywaya što se tiče financiranja ovoga našeg programa. Naravno, bit će još sigurno i zanimljivih ciljanih projekata što očekujemo početkom, odnosno sredinom htio sam reći u drugom polugodištu početkom drugog polugodišta odnosno sredinom godine i tada će se predstavljati i novi ciljani projekti koje će biti interesantni investitorima a i onima koji budu htjeli raditi još i dalje mrežu reći ću nekoliko rečenica i o Skywayu, a ubacit ćemo i neke novosti. Već me dugo niste slušali, Kristijan Atila su u zadnje vrijeme više bili prisutni na webinarima, ali evo mi smo nedavno bili u Subotici, Zagrebu, tako da <kluh> sa nekima od vas i viđam osobno, ali evo potrebno je nekada i webinar održati. Sljedeći webinar će biti, kao što smo i objavili danas, 13.1. Dakle, šestog nećemo raditi webinar. Neki slave imaju badnjak, a neki imaju tri kralja, tako da su dva praznika. I onda sam odlučio da taj dan isto poštedimo predavače i da 13. januara sjećnja krenemo sa novim webinarima. Kada pogledamo naš Skyway, evo prolazi treća godina, u četvrtom mjesecu će biti četvrta godina da poznajemo ovaj program i drago mi je da mogu reći da... On iz dana u dan napreduje. Puno toga se odradilo. I ono što je najbitnije da je jedan realan pravi program. I što često znamo reći, sahranili smo puno razvikanih internetskih programa koji su bili i koji su i sada u tijeku. A iza svega toga ne stoje, ne stoje ni prave kompanije, ne stoje ni pravi projekti, ne stoji ništa što bi se moglo reći onako opipljivo. A sa druge strane opet ima neki ljudi jel, koji su nestrpljivi, ali treba znati da je skyvi program jedan vrlo opširan, veliki svjetski program i sasvim sam siguran da za 5-10 godina će svatko od nas i naša djeca pa i unuci biti sretni što smo mi se odlučili da uđemo u ovaj program, da kupimo pakete investiranja koji će biti dionice kada kompanija izađe na burzu i siguran sam da će to biti jedna jako dobra odluka koja će rezultirati povećanom vrijednosti naše, našeg investiranja. Zašto je SkyWay poseban? E, jedan je razlog zato što je jedan novi inovativni program transporta, a drugi je zato što trpi puno stvari što ostali transportni ne mogu. E, kao što je ovdje vidite, e, uraganske vjetrove, znači e, sigurno da neće onda prometovati, ali staza će ostati, i kada prođe vjetar, onda će se jednostavno nastaviti voziti. Nanosi snijega, poplave, more. Evo, kao što je Junicki to najavljivao još prije 3-4 godine, potresi sa magnitudom do 9 po Richterovoj skali. To je užasno jako veliki potres. Znači, i takve vremenske nepogode može istrpiti, a sa druge strane ekološki je 100% prihvatljiv, kao što je danas automobilska industrija teži k tome da što više izbaci električnih vozila. Evo sad sam čitao sinoć da već će biti negdje preko 550 vrsta vozila do kraja iduće godine na svijetu, a svega je prošlo 2-3 godine kako su se počele automobilske industrija uključivati u ovake programe. Mi u Skywayu krećemo sa električnim pogonom, sa pametnim, e, e, pa, pametnim vozilima koji mogu samostalno znači, ići, mogu se zaustaviti po potrebi i na taj način e, ne ugrožavaju sigurnost i putnika, a i slučajnih prolaznika koji bi eventualno mogli doći u dodir sa ovim vozilima, iako je staza podignuta na minimum 6,5 metara, van grada može ići i do 15 metara, negdje u kanjonima, rijeka, planinama može i do 30 metara, i to je jedna velika prednost. Ostaju poljane, ostaje plodno tlo, i ne zagađuje znači, okoliš. To je jako važno, jer današnja tehnologija i e, danas u svijetu ljudi teže k tome da se što manje e, zagađuje naša okolina. Autor ovoga projekta je gospodin Anatolij Eduardović Junicki, koji je sa 25 ljudi u 2014. startao ovaj program, a danas njegov tim broji preko 1000 stručnjaka, to su visoko kvalificirani stručnjaci, radnici koji rade u ovoj kompaniji. Najviše ih je naravno u Minsku, u Bjelorusiji, nešto u Rusiji, a sada sve više i više i u Šarđi, u Jedinjenim Arabskim Emiratima. Oni 40 godina pripremao ovaj projekt i mislimo da je sada stvarno vrijeme i sazrilo je, a i e, pokazalo se da je on napravio sada pravi posao, zato što smo došli do serijske proizvodnje, došli smo do početaka potpisivanje prvih ciljanih ugovora i došli smo do početka izgradnje i ekotehnoparkova u Bjelorusiji i u Šarđi, kao i u Dubaju, u centru grada, o kojemu ćemo kasnije još govoriti. <clears throat> On je odlučio ovaj projekt provesti u dijelo sa malim investitorima, jer znamo da za jedan novi projekt, za jedan start-up ići u banku je gubljenje vremena. Banka daje samo na sigurne stvari, a sve ono što je nova tehnologija, nova stvar, nitko ne viruje. E, ako pogledamo unatrag povijesti i e, velik, velikanima koji su nešto napravili u svijetu nitko im nikada nije vjerovao tu i tamo se nađe neki entuzijast koji kaže da da ja vjerujem u tebe to će, ti ćeš biti super to će biti odlično ali za nove stvari ljudi su skeptični tako i banke međutim pošto je se skupilo sada već dosta investitora oko 400 tisuća investitora pomaže ovaj projekt Svako od njih je investirao od 15 dolara pa na više. Ovaj projekt se može i mogao provesti u dijelo i na taj način je projekt uspio i to je najvažnije znači za nas. Podijeljeno je u 15 faza. Mi smo sada u 5. 12. zakoračili u 14. fazu očekujemo da će do ljeta sljedeće godine biti zatvorena i 14. a do kraja godine 2020. bi trebali zatvoriti 15. fazu, ali onda će već imati i dosta ciljanih projekata koje će graditi i koje će i potpisati. Ako netko želi, može si naručiti certifikate po želji i može se isprintati odnosno dobiti na mail adresu izvod iz registra koji potvrđuje vjerodostojnost i potvrđuje da vi imate toliko udjela u kompaniji kada kompanija izađe na jednu od svjetskih burzi tada će cijena biti 1 dolar i tada će se moći trgovati sa bilo kime, znači bilo tko će moći kupiti na burzi. Isto tako mi ćemo moći prodavati ako želimo naše dionice, ako ne, dobivat ćete dividendu koju ćete jednom godišnje na proljeće, možda peti mjesec, moći dobiti na vaš bankovni račun. Čuo sam i tu informaciju da če se dividenda moći i reinvestirati ako netko želi u neke nove projekte ili dio dividende reinvestirati u neki ciljani projekt koji će biti u, možda u vašem gradu ili možda u Indiji gdje će možda milijun ljudi proći dnevno. Tako da će biti odabir i za to. Skyway je napravio e, danas nešto sasvim novo. Oni su Evo prije nekoliko godina u jednom jednom području kod Marine Gorke u Bjelorusiji dobili od vlade Bjelorusije na 99 godina su potpisali ugovor jedan napušteni tenkovski poligon i tamo su svake godine poboljšavali da bi u 2019. godini napravili jedan stvarno veliki lijepi ekotehnopark. Sada je objavljeno da je iz 33 zemalja mnogo delegacija došlo i posjetilo ovaj ekotehnopark. U tom parku se može vidjeti, isprobati može se provozati, znači vidjeti kompletnu tehnologiju. Junitski drži predavanja i govori o napretku tehnologije, govori kako se počelo, koji su bili problemi, koji su sadašnji problemi, jer ipak ulazimo u jednu transportnu industriju, novu, potpuno novu, različitu od svega onoga što se do sada radilo i naravno da ne ide sve glatko. Međutim, evo, kao što i e, imamo podršku od poznatih lica, tako je Steven Segal bio u posjeti ove godine i podržao aktivno e, našu kompaniju i ovu tehnologiju i to je isto e, jedan plus e, za sve nas. Neki su imali sreće pa su se malo provozali sa Unimobilom. To je potpuno električni automobil koji je String tehnologija kompanija koja se nalazi u sklopu holdinga, odnosno Skyway korporacije. Ali odlučili su da Unimobil predaju jednoj drugoj kompaniji koja će početi serijsku proizvodnju ja neslužbeno znam da je to jedna kompanija registrirana u malti a e, zašto vjerojatno zato da se lakše probiju i na europsko tržište i mislim da im je to e, dobra odluka da oni nastave voditi tehnologiju za koju se i startalo a opet e, da Unimobil opstane u životu i danas sutra ćemo moć, možda moći i mi kupiti ovaj unimobil, a posebno za one, one kojima je i pripremano za osobe sa invaliditetom da si mogu priuštiti jedno takvo vozilo. Inače, SkyWay je sastavio, testirao, certificirao više vrsta i tipova vozila. Za široku namjenu, znači od putničkog za dvije osobe do 168, za velike brzine teretni, za prevoz kontejnera i svake godine na više puta servira i možemo vidjeti kako nastaju ova vozila u proizvodnji a ono što mogu reći svi oni koji su vidjeli ova vozila koji su sjedili u njima osvjedočili su se da su oni stvarno moderna vozila udobna i čovjek se odlično osjeća nevjerojatno ali nova je kompanija ali izgleda da su našli prave ljude za dizajn i, i kada sjednete u ta vozila baš se e, odlično osjećate, a to je jako, jako teško postići. Vi znate kad kupujete auto, ako kupujete novi auto onda ćete sjesti sigurno u 5-10 vrsta i u onoj, onom autu u kojem se najbolje osjećate, taj ćete sigurno kupiti. Znači onda vam više nije ni vanjski izgled bitan, nego ona udobnost i kad kažete to je to. E, otprilike je takav osjećaj i to su mi potvrdili mnogi koji su sjedili u Skyway vozilima. Ono što je nama jako bitno, da je krenula serijska proizvodnja u Minsku, to je u slobodnoj poslovnoj zoni Minska, i naša nadežda, gospođa od Junickog, je otvorila u devetom mjesecu ove godine serijsku proizvodnju. A to znači da je projekt došao do te razine da im se isplatilo podići tvornicu, početi proizvodnju i plasiranje Unibajka uni, uni i unicara koji će prvenstveno ići u Emirate zato što će tamo biti prvi ciljani projekti, a kasnije će biti još jedna tvornica u Šarđi to ide u drugoj fazi. Vjerojatno će već u 2020. početi postavljanje. Što se tiče ovoga projektiranja, to se već radi, to sam baš danas pročitao i u drugoj fazi će u onda pokrenuti i tamo proizvodnju pa za buduće ciljane projekte. Nova jedna hala koja će biti to je jedan jedna proizvodni pogon za zavarivanje okvira vozila i obradu metalnih konstrukcija. To se isto sada radi. Ova hala će biti otvorena sredinom 2020. godine, tako da sada već tri velike hale imaju i to je isto jako pozitivno. A naravno, ako netko želi, može otići tamo i vidjeti to sve uživo. Mnogi odlaze pa nam šalju i fotografije i video snimke. Tako da e, znamo da, da sve to postoji, to je, to je najvažnije za nas. Evo dakle, ovaj je pod e, Dubai po, SkyPod je e, vozilo koje se proizvodi u serijskoj proizvodnji, znači Unibike i Unicar sa šest sjedala sa kojima smo se mi ove godine u osmom mjesecu i provozali. Oni koji su malo ranije došli prije početka webinara mogli su vidjeti video gdje smo se mi vozili u Ekotekno parku. i moram priznati da je bila vrlo kratka i udobna vožnja tako da smo žalili što se barem nismo nekih pola sata mogli voziti, ali to će biti uskoro, već možda sljedeće godine u Dubaju, gdje ćemo se voziti sa ovakvim unikarom u centru Dubaja, i to će biti isto jako zanimljivo. Evo, Mirjana je sve propustila, ono najvažnije, tako da sad idu samo one informacije. <laughs> Ovo je malo serijska proizvodnja gdje se ručno ostavljaju. Ako pratite malo naše vijesti, onda možete vidjeti da se postavljaju novi strojevi. Svaki mjesec se dopremi neki novi stroj, neka aparatura i stvarno Skyway iz dana u dan raste. I ono što je gospodin Junicki najavljivao za 10 godina zapošljavanje 100.000 ljudi mislim da neće biti nikakav problem jer kako se budu širili ciljani projekti na sve zemlje kontinente, tako će i biti potreba za većim zaposlenjem. Jedna stanica, virtualna stanica kako će izgledati. Ono što je bitno napomenuti da neće biti gužve, neće biti redova, jer sve će biti putem blockchain tehnologije, pratit će se frekvencija i po tome nadopunjavati vozila, na taj način omogućiti da što bolje se iskoristi i vrijeme i da ljudi što manje čekaju jer znamo kad negdje putujemo onda nam je što brže stići to je jedno od najvažnijih stvari nitko ne voli čekati na aerodromu 4 5 sati kao što smo mi već nekoliko puta u Varšavi ili Berlinu čekali i na taj način kad pogledate 5 sati čekate a vozite se jedan sat avionom i to je nešto besmisleno, ali to se događa danas u zračnom prometu i to je normalna pojava. Skyway je predstavio ova vozila i tehnologiju već na 18 svjetskih izložbi na u azijskom kontinentu, u Europi, Bliskom istoku, Izraelu, Dubaiju, najveći sajam željeznice u Berlinu koji će iduće godine isto biti u devetom mjesecu. A ono što je najvažnije nama mi ćemo u 11. mjesecu moći biti sudionici EXPA 2020. u Dubaju, gdje će biti do sada najveći štand sa svim, svom tehnologijom. Ako krenemo malo u Šarđu, to je e, jedan emirat u, u, u jedinim arapskim emiratima, odmah do Dubaja, e, tamo ćemo moći vidjeti da je otvorena jedna nova dionica. Tu isto već vidite da radi nekih 20 ljudi koji rade na tom projektu plus izvođači radova koji su lokalni izvođači. A svakodnevno nam stižu snimke i naših suradnika i na službenim web stranicama da se puno radi. I 31.3. kada smo mi posjetili. Dubaji i sad da odemo danas već ne bi prepoznali to zemljište jer tada su većina građanskih radova bili u podrumu to jest u temeljima a sada možemo vidjeti puno toga najvažnije je da je pokrenut prijevoz sada se još oni kažu naštelavaju znači štelovanje Namještanje da to što bolje i e, urednije funkcionira, pa se već može tamo provozati. E, znači, šarđa služi i kao demonstracijski park za testiranje, ali ono što je najvažnije je da je odavde počinje i e, povezivanje do luke a kasnije i do Dubaja jer trebaju izgraditi novih 25 km prometnice gdje će se moći razviti brzina i preko 500-600 km na sat. A to je nama jako važno jer imamo vozila koja omogućuju tu brzinu i četiri nova projekta koji je Shake Charge Odobrio, još je u tajnosti, ne znamo gdje će biti, samo znamo da će biti u šarđi, ali ne znamo još točnu lokaciju. Uglavnom, ako je jedan šeik koji je vladar šarđe sjedne u ovo vozilo i kaže da je to dobro, evo može ići četiri nova projekta, to je opet za Skyway jedan veliki plus i nažalost evo prije nekoliko tjedana mu je jedan od sinova preminuo u londonu ali m, nadam se da to neće uzrokovati nikakve dodatne probleme jer normalno gradi se i radi se i dalje evo nedavno je naš jedan suradnik bio u Dubaju, pa je otišao malo predvečer poslikati uživo i vjerujte mi da svako onaj koji ode tamo pa vidi to uživo da li u Marinu Gorka ili ovdje u Šarđu on dobije jednu sigurnost, jedno povjerenje i puno lakše se onda radi. Evo i nekoga je poslikao je tamo. Inače i oni se znaju pohvaliti pa na svom Instagram profilu su i oni objavili u šarđi, znači da je Junitski predstavio i da je Šejk njihov se provozao, posjetio. Normalno dogovaraju se sve sa ministarstvom transporta, to je njihova službena stranica gdje se rade planovi za budućnost. Uglavnom pro, protokol je takav da se sa ministarstvom transporta dogovore sve detalje i razrade e, projekti i onda se vladaru Dubaja ili Šarđe predstavi projekt koji on onda ili odobrava ili ne odobrava. Ovdje možemo biti sretni da je šeik Mohamed bin Rašid odobrio paket projekata koje je predložilo ministarstvo prometa i od sedam projekata koji trebaju biti gotovi 2020. godine je naš sustav 15 km sa čak 21 stanicom koji će prevoziti putnike znači u javnom gradskom prijevozu ni manje ni više nego u srcu Dubaja u centru Dubaja. I e, kada to budu izgradili, kada to krene u pogon, a trebalo bi biti gotovo do 10. mjeseca, jer znamo da 7. 10 se otvara ekspo u Dubaju i osim, e, osim štanda koji će imati, e, koji će posjetiti 25 miliona ljudi, ta, tako će se moći reći, pa evo, izađite van, kupite kartu i provozajte se sa Skypod vozilima. A i nama je to cilj, tako da smo odlučili da 28.11.2020. odletimo iz Beograda, Zagreba, Budimpešte u Dubaji, da provedemo tamo dva dana i da posjetimo neke znamenitosti, a to je Šarđa, da odemo na Expo Sajam, znači da popunimo onu šupljinu od 25 miliona ljudi, jer šest mjeseci će trajati ovaj sajam, malo da pogledamo Burj Khalifu, ako netko želi može otići gore, poslikati malo Dubai, Dubai Mall i naravno provozati se sa našim Skyway vozilima, znači centar Dubaja, Dubai Mall najveći trgovački shopping centar na svijetu, kao jedan dio grada pa i je naravno na više razina, u podrumu su banke, mjenjačnice, a kako idete gore možete vidjeti od, najviše ima naravno zlatnine, srebrnine, tu ima sigurno 15 -ak, trgovina, ako ne i više, pa od kože i od svega ostalog. I ono što je najbitnije, povoljne su cijene i kvaliteta je neupita, znači vrhunska kvaliteta. Tako ćemo znači u e, Dubaju moći sve to vidjeti. I ono što je najvažnije da prvi ciljani projekt koji je za, znači, za putnike koji će se koristiti. I vjerujte mi da će ove slike obići čitav svijet. Da će mnogi ljudi mnoge kompanije mnoge zemlje poželjeti isto tako imati u svojim gradovima, ali će svi u početku misliti da je to strašno skupo, a kad dobiju ponudu službenu, onda će reći pa šta nismo uzeli deset puta više jer smo očekivali takvu cijenu. I to će biti tako, a mi, naš udio je u svemu tome kao prvenstveno kao investitori, dakle svako od nas može pomoći. O ovom programu ja neću sada govoriti o detaljima. Imamo e, pakete e, dionica od 15 dolara do 150 tisuća i svako si može odlučiti po svoje želji i naravno mogućnostima koji paket da si rezervira, da si kupi, da počne plaćati. Možete i na 10 rata uzeti neke pakete, možete i odjednom. Svako ko se besplatno registrirao u svom web uredu može pronaći te pakete i samo odlučiti znači, koji želi uzeti. Još uvijek stoji promo akcija da u prvi sedam dana, naravno samo verificirani suradnici, morate postaviti neki svoj osobni dokument i dokaz adresi. Imate 7 dana još 10% bonus dionica dobivate ako platite sve rate na vrijeme. Mi se radujemo da ćemo ovakve slike vidjeti uskoro u javnosti. Naravno na dva mjesta već možemo vidjet, na dva mjesta se možemo voziti, ali u gradovima ih za sada nema. A da li će to biti Singapur ili Tokio ili Šangaj, London, možda New York, mogu nabrajati gradove, Berlin ili neki naši gradovi, Ljubljana, Zagreb, Beograd, Skopje, Budimpešta, to ćemo uskoro vidjeti. Ono što je isto važno, da već skoro godinu danas se radi na dozvolama i certificiranju ovoga načina prijevoza u Europi, a to radi jedan fakultet iz Djera u Mađarskoj, koji priprema dokumentaciju, već su bili tri puta u Minsku na dogovoru i kada bude gotova ta dokumentacija, onda se nesmetano može raditi i graditi u bilo kojem dijelu Europe. Svako može doprinjeti ovome poslu i investicijama ovo je moj doprinos u, do 1.12. i mogu reći da je 90% ove kilometraže bilo upravo za Skyway još će biti iduća godina a u 2021. ćemo vidjeti kako će biti situacija znači neko može biti investitor, a neko može i reći drugim ljudima, može držati predavanje, može držati webinar, svako znači sam može odlučiti koliko želi doprinjeti i koliko da, da pomogne ovome Skyway. Ono što je što smo mi vidjeli, prvo što smo prepoznali ovu mogućnost kao jednu odličnu šansu i još i danas tvrdim, da je to zasigurno jedno ili najbolje ulaganje koje smo mogli dobiti jer prvo što je dugoročno ulaganje drugo zato što je Skyway projekt takav da je sada tendencija rasta za električna vozila onda visoka tehnologija koja pokreće Skyway i kako se upravlja sa ovim, ovim, ovim projektom i ovim vozilima nadmašuje sve ono što danas možemo vidjeti je neki će reći kako neka kompanija iz Bjelorusije može tako šta, zašto to nisu Japanci ili možda Kinezi, Amerikanci svako ima nešto svoje ali ovu tehnologiju za sada nije nitko drugi razradio, osim našeg junitskog i njegove ekipe i mi sada već vidimo da je povoljna cijena izgradnje održavanja ovoga sustava daje mogućnost svakoj zemlji i svakom gradu koji ima potrebe, koji imaju gužve da se rastereti promet u gradovima, da se smanji vrijeme putovanja između velikih gradova, a da opet bude jedan od najsigurnijih načina prijevoza. Dakle, puno sigurniji nego željeznica, zračni promet ili putovanje brodom, znači ovo je stvarno nešto fenomenalno i prava je sreća da smo mi mogli upasti još u ovaj program. Ono što možete još reći vašim prijateljima da su ostale svega dvije faze i u 15. fazi će ljudi još kupovati ali treba znati da ove dvije faze će se dijeliti na velike investitore i na nas male. i Iz tog razloga će se brže rasprodati, tako su odlučili upravnu odboru i zato će se do kraja iduće godine i zatvoriti. Ono što ne smijemo zaboraviti da je Junicki obećao potpis, a to znači potpis novih ugovora vrijednosti 50 milijardi i još jedan od 10 milijardi dolara. I ako se to ove godine potpiše 2020. U 2021 krene izgradnja, onda već u 2020- će kompanija biti sasvim ozbiljna za sa velike investitore za izlazak na burzu i onda, onda dolazi onaj krajnji cilj da, da mi možemo naš ulaganje naš trud naš rad oploditi da budemo likvidni sa našim dionicama ali ja vjerujem da mnogi neće htjeti prodavati možda jedan mali dio ali ova kompanija će isplaćivati dividende kako se bude povećavalo i sve više i više u svijetu gradilo tako će i vrijednost kompanije dionica biti veća i onda kad imate jednu takvu dionicu, onda je nemate veliku želju prodati, jer znate da imate jednu dobru, dobru investiciju u rukama sa kojom možete planirati vaše ciljeve i vašu budućnost, a to je, to je i cilj ovoga svega. Ova kompanija je napravila stvarno velike stvari i ja ću vam sada za kraj pustiti 8 minuta jedan video koji možete pogledati što je sve napravljeno u 2019. godini i što su uspjeli u kompaniji. A sa ovim bi i završio ovaj naš kraći večerašnji webinar i zadnji ove godine. Da vam zaželim prvo puno zdravlje za vas i vašu obitelj, a ostalo poslovnih uspjeha, uspjeha našem Skywayu, zajedničkom Skywayu, neka bude i da, da, zajedno doživimo i vidimo ovu svjetlu budućnosti, da ostvarimo naše ciljeve i naše snove koje smo zacrtali. Evo, ja vam se zahvaljujem i u SkyVa Skywaya što ste podržali ovaj projekt i što ga podržavate i dalje i e, s, e, sretan sam što možemo zajedno kročiti u budućnost i što zajedno možemo biti u jednom ovako fantastičnom poslu eto hvala lijepo svima i doviđenja 2019 год уходит в историю, а это значит, что наступает время подводить итоги проделанной работы и строить новые планы. Предлагаем вам вспомнить самые важные события уходящего года и в очередной раз пережить наиболее яркие и запоминающиеся моменты из жизни Skyway. В начале года на территории опытно-экспериментального производства Skyway стартовали работы по строительству нового цеха. Для компании разработчика это очередной шаг на пути к организации мелкосерийного производства комплектующих для подвижного состава. В первую очередь, чтобы обеспечить первые коммерческие проекты без привлечения подрядных организаций. Год в эксплуатации нового здания состоялся в сентябре 2019 года. В октябре в Экотехнопарке начал работу еще один новый объект ⁇ лабораторный комплекс для стендовых испытаний отдельных узлов и агрегатов подвижного состава Skyway, а также элементов путевой структуры. В январе 2019 года в экотехнопарк для проведения ходовых испытаний прибыл новый промышленный образец подвижного состава Skyway Univink U4-651. Благодаря своей надежности, высоким эксплуатационным характеристикам, широкому выбору опций, а также простоте и низкой материалоемкости путевой структуры, Юнивинт может стать универсальным решением ряда транспортных проблем, таких как организация грузопассажирских перевозок в отдаленных районах и регионах с тяжелыми климатическими условиями. Параллельно с тестированием Юнивинда специалистам компании-разработчика велась подготовка к ходовым испытаниям новой разработки Юникара в тропическом исполнении. Эта модель была разработана с учетом климатических особенностей Ближнего Востока, где и планируется ее дальнейшая эксплуатация. От своего предшественника по модельному ряду новинка отличается дублированной климатической системой, гидравлической подвеской, двойной системой охлаждения, более емкими бортовыми накопителями электроэнергии, усовершенствованной системой охлаждения, улучшенной системой машинного зрения, а также салоном в VIP-исполнении. В начале марта новая модель Юникара была протестирована в специальной климатической камере, где на протяжении двух суток испытывались основные системы транспортного средства при температуре 60 градусов по Цельсию. После успешного завершения испытаний в климатической камере он был отправлен в экотехнопарк для прохождения комплекса ходовых испытаний на различных типах путевых структур. Финальную приемку транспортного средства провел лично генеральный конструктор Skyway Анатолий Юницкий, а в сентябре машина была отправлена в инновационный научно-исследовательский технологический парк города Шарджа, Объединенные Арабские Эмираты. В сентябре стартовали ходовые испытания высокоскоростного юнибуса U4362, презентация которого состоялась в рамках международной транспортной выставки на Транс-2018 в Берлине. Параллельно с этим специалистами проектной организации Skyway была проведена серия предварительных испытаний систем электроснабжения, зарядки и элементов тока съема с путевой структуры. Предварительные тесты показали правильность заложенных решений и работоспособность текущей конструкции путевой структуры в качестве контактной сети. 17 августа на территории экотехнопарка Skyway состоялось ежегодное мероприятие, посвященное инновациям, высоким технологиям и экологии Экофест 2019. По традиции, Экофест в очередной раз собрал гостей более чем из 50 стран со всего мира, а прямую трансляцию из Экотехнопарка посмотрело около 50 тысяч человек. В этом году опробовать струнный транспорт могли все желающие, совершив поездку на любой из трех действующих трасс – Помимо новых моделей подвижного состава, инженеры Skyway продемонстрировали свои достижения в создании интеллектуальных систем управления. Умные машины самостоятельно передвигались в режиме электронной сцепки, осуществляли буксировку, а также научились распознавать человека. Кроме того, транспортировка пассажиров во время мероприятия осуществлялась в автономном режиме. 16 апреля 2019 года состоялась презентация очередного переиздания монографии ⁇ Струнные транспортные системы на Земле и в космосе ⁇ Автор книги ⁇ генеральный конструктор Skyway Анатолий Юницкий. В своей монографии он детально изложил фундаментальные законы и принципы, на которых базируется концепция струнных транспортных систем. Книга уже выдержала несколько переизданий, но основные ее идеи не претерпели изменений. Презентация нового издания монографии прошла в юбилей ее автора. 16 апреля 2019 года Анатолию Юницкому исполнилось 70 лет. Круглую дату юбиляр встретил в окружении коллег и единомышленников. Больше ста человек пришли поздравить его с праздником. Укрепление позиций Skyway в Ближневосточном регионе – главный тренд 2019 года. В апреле 2019 года технология SkyWay была официально предложена в качестве потенциальной для реализации инфраструктурного плана развития Дубая. Руководством региона был одобрен пакет проектов, предложенных Министерством транспорта страны. В число проектов вошла городская транспортная система общей протяженностью 15 километров с 21 станцией на маршрутах, реализация которой возможна с использованием технологии SkyWay после прохождения всех необходимых процедур согласования. В октябре строящуюся площадку инновационного центра Skyway в Шарджи посетил его высочество шейх Султан бин Мухаммад аль Касими, член Высшего союзного совета ОАЭ, правитель Шарджи. Это событие широко освещалось информационными ресурсами ОАЭ. Таким был 2019 год в истории Skyway. Как и все предыдущие, он был непростым и насыщенным событиями. Но из года в год, несмотря на любые трудности, мы продолжаем двигаться вперед, а это значит, что нас ждут новые вершины и новые победы.